Vlast i opozicija za istim stolom na kolegijumu Narodne skupštine o preporukama ODIHR-a nije postignut dogovor. Razgovori se nastavljaju sutra. Lajčak za četvrtak najavio novu rundu dijaloga Beograda i Prištine u Briselu. Kako kaže, nada se prevazilaženju razlika. Ni posle 4000 dana od preuzimanja obaveze Priština nije formirala zajednicu srpskih opština. Erdogan priznao poraz na lokalnim izborima u najvećim gradovima Turske. Zaharova najavila tužbu protiv Kijeva zbog napada u Kroku City Hallu. Ove i ostale vesti iz zemlje i sveta u prelistavanju štampe komentarišem sa Markom Matićem, on je direktor Centra za odgovorne medije, i Duškom Vukajlovićem, novinarom. Juče, posle dužeg vremena, desilo se nešto što smo mislili da se neće nikad desiti ili se bar neće u skorijoj budućnosti desiti. Seli su predstavnici vlasti i opozicije, tačnije predsednica parlamenta je sela sa predstavnicima jednog dela opozicije i razgovarali su o svim problemima, dakle, pokazali su juče da se može razgovarati. E sad, jesmo li mi toliko duboko ušli u taj razrud, taj konflikt, da nam juče bude svima prva vest i neko iznenađenje što se uopšte razgovaralo? Da, posebno ako imamo u vidu kako je taj razgovor izgledao. To je više bio razgovor gluvih telefona, ali ajde da kažemo, dobro ste primetili, posle dužeg vremena su se predstavnici vlasti i dela opozicije našli za istim stolom da pričaju o bilo čemu, pa makar i na takav način. I koliko god je izostao dogovor da su... A kad kažete na takav način, šta mislite? Pa mislim, po svedočenju ljudi koji su bili tamo, to je bio razgovor između glavnih telefona. Dakle, ovi pričaju jedno, iznesu listu svojih zahteva, onda čuju argumente s druge strane, onda oni ponove tu listu svojih zahteva, onda opet čuju neke argumente s druge, opet ponove i kažem, nije to bio dijalog u punom smislu. Dakle, oni su došli, predstavnici opozicije su došli s nekom vrstom ultimatuma i oni su to ponovili nakon razgovora. Dakle, nakon razgovora su rekli da vlast ima do srede da se izjasni, a onda će oni da vide da li će ići u bojkot ili neće ići u bojkot. Nažalost, nije ovde priča o tome kako će da izgledaju beogradski izbori, što bi trebalo da bude, jer i ovi izbori za lokalne skupštine, dakle, opštinske i gradske, koji treba da se održe u redovnom terminu, već je ovde nešto drugo u pitanju. Ovde je u pitanju da se ispostavljaju ultimativni zahtevi sa pretnjom bojkotom, a bojkot ima za cilj ne da se poprave uslovi, već da se ishoduje makedonski scenarij. Odnosno, da se dođe do tačke da se formira prelazna tehnička vlada, a to vam je ništa drugo nego dolazak na vlast bez volje građana. I što je najgore, ne bi mandat te vlade bio samo da pripremi izborne uslove, kao što je bio slučaj u Makedoniji. Ja se bojim da bi ovde se od te vlade zahtevalo i nešto drugo, da uvede sankcije Rusiji, da donese neke strateške odluke koje se tiču Srbije, a to je, ponavljam, vlada, to bi bila vlada koja nema podršku građana Srbije. Dakle, za koju nisu oni glasali, već bi bila nametnuta. Mislim da je to scenariju koji je jako opasan po Srbiju, koji bi doveo do destabilizacije, koji bi zaustavio naš ekonomski rast i koji bi ugrozio odbranu naših nacionalnih interesa i na Kosovo i Metohiji u Republici Srpskoj. Dakle, to nije scenariju koji je realan, koji će da se dogodi, ali mene zapravo plaši me sa kojom energijom oni pokušavaju da ishoduju taj scenario i da ga stave da ga legitimizuju na pregovaračkom stolu. Sve ovo ostalo o čemu se pričalo, dakle, ako pričamo o tehničkim detaljima izbora i uvid u birački spisak, što traže ovu komisiju, predsjednica Skupštine je rekla, mi smo već ispunili ta dva uslova. Tako ona je vjerojatno misle i na RTS. Ja ne znam, RTS, ja imam stvarno milion zamerki mogu i sa profesionalnog stručnog stanovišta da stavim na program RTS-a, pre svega informativni program, ali to se uopšte ne odnosi na zastupljenost opozicije, naročito ne tokom izborne kampanje. RTS i tekako je ispoštovao te norme tokom kampanje, tako da kažem, to je neka vrsta kucanja na otvorena vrata. Možda bi o tome trebalo da razgovaraju sa rukovodstvom RTS-a, jer oni jesu neka vrsta, da se ne lažemo, sistema u sistemu, države u državi. Teško da vlast može da utiče na njih na taj način, da im sad naredi da puste više opoziciju od onoga što je puštao. Kažem, bile proporcionalno zastupljene su bile sve liste i na kraju ovaj treći zahtev da se ponovo, dakle, posle dva odlaganja, dakle imali smo raspisivanje novih izbora, trebalo je budu 28. maja, pomereni su za 2. jun, to je krajnji rok, zahtev za lex specialicom da bi se objedinili izbori svi da budu na jesen, ja mislim da je to protivno interesima građana Beograda. Pričat ćemo u nastavku o tome. I sad pokaže se taj mehanizam kolegijuma juče da konačno može nešto da funkcioniše. Ovo što kaže Marko, nisu se čuli, bilo je gluvih telefona, ali bar nije bilo buke da ogluviš od toga kako smo navikli ranije. I konstatovali su jedni i drugi da je prošlo u pristojnom tonu sve. I vlast je pozvala na dijalog i na implementaciju i na preporuka ODIHR-a i opozicija je došla s 3 zahteva. Ja, kako sam razumeo, juče 2 su od strane vlasti i predsjednice parlamenta rekli odmah su spremni da ispune. I 3. je objašnjen da je to kršenje demokratskih principa. I onda je objašnjavala Ana, ne može to da citira sad kako nekome dune, onda bi ona mogla sutra da skrati nekome po svojoj volji mandat i objasnila je zbog čega ne može i kako bi to u praksi izgledalo i koliko se odstupa od demokratije na taj način. Jedino demokratsko u svemu što se jučer desilo je to da su seli za sto i u nekom barem tihom tonu razgovarali jedni s drugima, da su izneli svoje argumente, da nisu došli to sa nekim trubama, da nije bilo lukanja, da nije bilo bacanja toalet papira ili svega što smo mogli da vidimo prethodnih dana u Skupštini, što je stvarno bilo sramota za svako ko sedi u tom domu, u tom narodnom parlamentu, ko predstavlja građane Srbije, jer nisu građani Srbije takvi kakvi su oni njihovi predstavnici tamo koji su se ponašali tako kako su se ponašali. Dobro je da se selo za sto, dobro je da su se čula različita mišljenja, ali zaista, složio bih se s Markom, ovde nije bilo, koliko sam ja mogao da vidim, da nisam bio prisutan, ono što sam mogao da vidim u izveštajima medija sa tog sastanka, nije bilo uopšte volje za dijalogom, za razgovorom, za nekim postizanjem nekog kompromisnog rešenja ili za sučeljavanjem argumenta. Vi dolazite s nekim ultimatumom koji je sve samo ne demokratski zahtevi. Evo, sami ste naveli to. Znači šta, zato što ste vi procenili da vi na nekim izborima ne možete osvojiti jer se održavaju tad ili tad pobedu, a nećete ni da se pomere sasvim za siguran i za 1. decembar. Vi tražite da se neke skupštine lokalne raspuste, neke da im se produži mandat. Znači, menjate ono što je u Ustavu, u zakonima, onim koji ste i vi svojevremeno doneli. Zna se kako se neko bira, zna se koliko mu traje mandat, zna se kad mu prestaje mandat, zna se kako se bira nova vlast. Ali očigledno je ovdje pokušaj, Marko reče, pravlja neke vlade u koje će ući ljudi koji nemaju povere, tehničke vlade. Znači, vi zaista pokušavate da nametnete volju, da dođete na neke pozicije mimo volje građana. I ovo što se traži, mislim da je to u prvom zahtevu, da postoje neka izvršna ovlašćenja koja će imati predstavnici civilnog društva. Ko su ti predstavnici civilnog društva? Ko može imati izvršna ovlašćenja u bilo kojoj demokratskoj zemlji osim izvršne vlasti? I znamo kako se bira izvršna vlast opet u demokratskoj zemlji na demokratskim izborima. Neko će reći šta? A čekajte, imati ovlašćenja, i to je meni ostalo nejasno, imati ovlašćenja da utiče na birački spisak ili da daje preporuke. Ja sam to pročitao, sad kažem, nisam bio na sastanku, građujem se ono što sam pročitao, da utiče na birački spisak. Šta to znači? I ko je taj ko može da utiče? Kako da utiče? Da obriše mene sa biračkog spiska ili vas, ili da stavi nekog drugog? I komu je dao legitimitet da to radi? Šta, to je neka ugledna ličnost iz kog dela? Ko daje licence za to? Ko daje licence? Ko je to? Evo reče, znaš da može neko iz Proglasa, Dragan Bjelogrlić. Okej. Može Dragan Bjelogrlić. Zašto ne može Miljana Kulić, koja je popularnija trenutno od Dragana Bjelogrlića? Ima veći uticaj u biračkom telu Srbije, više ljudi je gleda, prati šta radi, ako tako biramo. Valjda biramo nekoga ko je u politici. ko godinama radi u politici, ko se pokazao, ko ima rezultate, ko ima program, ko ima ideje, a ne zato što sam ja u nekoj oblasti nešto postigao, ja sad hoću da namećem političku volju građanima Srbije. Svi imamo jednak glas, niko nema zlatan glas, niko ne može da ima veće pravo. Nas trojica smo ovde, na izborima sva trojica, naš glas jednako vredi. I nas trojice, i ovih kamermana, i predsjednika Republike, i predsjednika budućeg vlade. Prvi koraci tog dijaloga da se spuste tenzije i ajde da kažemo da će se doraditi. To jeste dobro, ali da bi se spustile tenzije morate biti realni. Ne smete tražiti nešto što je... Ne možete se zalagati za demokratiju da tražite nešto što je protiv demokratije. Ok, ćemo da ukinemo demokratski sistem. Možemo i to. Možemo se dogovorimo da nemamo demokratiju, da građani nemaju pravo glasa, da se ne poštuje volja većine, nego da se poštuje volja glasne manjine. A ako se zato mi dogovorimo, ako takova bude odluka, pa ko hoće da živi u takvoj državi, nek živi. Ali ne, mi želimo da živimo u državi, pretpostavljam svi, u kojoj se poštuje volja svih građana, demokratski izabrana, demokratska volja većine je izrađena na izborima i valjda to treba da poštuju svi, i oni koji su izgubili i oni koji su dobili. Znam, ja mogu da odem sad i da kažem, ne znam, ja sam, evo, hoću da me stavite na ATP listu među prvih 10. Nema veze što ja nikad nisam igrao, što sam, ne znam, par puta rekreativno izašao sa društvom, sa reketom, ali eto, ja mislim, ali se ja dobro razumem, ja sam gledao na televiziji, ja znam šta otprilike radi Đoković i gde on greši i ja hoću umjesto njega da me podstavite. Pa mislim, to je na tom nivou. Pa dobro, ali jesu i dalje, kada pričamo nekako, pomislili smo na trenutak juče da su uslovi koje dolaze od strane, zahtevi koji dolaze od strane opozicije, da će biti bar realni, ali ono što je još simptomatičnije na tom jučerašnjem skupu, vi se prethodno kunete u preporuke ODIHR-a i to vam je sve to slovo i držite se toga. I onda dođete juče, pa baš ni ne posvetite neku pažnju tome, nego ste se uhvatili za to da moraju da se spoje izbori i da svi budu u isto vreme, da se pomere sa 2. juna. Da, vidite, od svih tih priča, i dobro ste pomenuli ODIHR, od svih tih priča o krađi izbora, o mehanizmima krađa, o ne znam šta nisu sve izmislili bez ikakvih dokaza. Dakle, zahtevi su se sveli na to kad će da budu, kog datuma su izbori i da će da budu spojeni ili neće da budu spojeni. Čekajte, kakve to veze ima sa izbornim nepravilnostima na kojima ste insistirali, o kojima ste toliko pričali, čije ste ispravljanje tražili kao preduslov da izađete na izbore? Kakve veze ima datum izbora i to da li će biti istog dana ili neće biti istog dana, da li će biti spojeni ili ne, jer očigledno da se datumski razilazimo tu zbog zakonskih rokova. Kakve to veze ima sa time što tvrdite da su vam bili pokradeni izbori i da tražite da se ta krađa u buduće spreči? Dakle, vi vidite, kao što ste rekli, ta priča je nestala, raspršila se kao fatamorgana i bukvalno se sve svodi na izborni inženjering. Izborni inženjering koji bi bio prilagođen onom trenutku kada opozicija koja to traži i koja postavlja ultimatume, ne znam zašto su umislili da imaju tu ucenjivačku moć, da mogu oni da postavljaju nekome ultimatume i da će neko da kapitulira pred njima, zato verovatno što su im par puta, ajde, kažemo, pružena im je ruka pomirenja, da se smanje tenzije, da se spuste tenzije u društvu, pa ajde, odloženo, nećemo imati izbore. Prvo, SNS je odustao od većine koju ima u gradskoj skupštini, kako su rekli, ajde, da ona je... Kako su tvrdili da imaju 56. Tako, ona je tanke legitimnosti, pa da je pojačamo, pa ajde, idemo 28. Pa su ovi rekli, ne, to je holiday, ne možemo 28. aprila, pa im je opet napravljen ustupak da se odloži za 2. jun, ali kažem, sve se svelo na njihov izborni inženjering kada oni procenjuju da će imati možda najveće šanse i evo, kao što je Dule malo pre rekao, pa kad budu, čak i sad da se izglasa lex specialis, da se, dakle, pomere beogradski izbori za jesen, pa nemojte da sumnjate da će oni u septembru dođe i kažu ne, još nije vreme, jer još nisu se stekli uslovi, još nisu ispunjeni, ajmo pomeranje za decembar. Dakle, mi ovako možemo u nedogled Beogradom da vlada privremeni organ koji ne možda donosi nikakve investicione odluke, dakle, Beograd da stoji, da se održava na komunalnom minimumu i da trpe svi građani Beograda, da trpe svi važni projekti, a pričamo i o Expo 27, dakle, sve živo, i metrou i svemu onome ostalo što je potrebno građanima Beograda, znači sve da trpi, da stoji dok opozicija ne dođe do toga da bi možda mogla da pobedi na izborima. Mislim da je to politički neozbiljno. Ne samo što je neozbiljno, ajde, to je već, što kaže, ide njima na dušu i njima će na konto, oni će platiti ceh toga, građani to vide. Problem je što to nije demokratija, to nije legitimno. Dakle, ako to neko misli da je to unapređivanje demokratskog procesa, da je to legitimno u demokratiji, ne, nije. To nije demokratija i to nećete naći u bilo kojoj razvijenoj demokratskoj zemlji. Nema tu volje za demokratijom, kao što rekao malo, i samo jednu rečenicu oko ODIHR-a, odnosno OEBS-a koji je pratio izbore u Srbiji od 1996. pa na ovamo. I iznosio neke različite preporuke posle svih izbora. Recimo, vlada ova koja je sad u tehničkom mandatu koja odlazi je primenila 54 odredbe za te 4 godine. Ne odredbe, nego preporuke. A recimo dok su neki koji su sad u opoziciji bili na vlasti od 2000. do 2012. nisu apsolutno ni jednu preporuku OEBS-a, odnosno ODIHR-a, primenili. I to pokazuje koliko je njima uopšte stalo i do tih preporuka i do demokratije, kao što ono prekoh, jer vide demokratiju samo kao demokratija je to da sam ja na vlasti, da sam postavljen bez imalo truda, bez imalo nekog rada na terenu. Čak i bez svojih glasača. Pa čak i bez svojih glasača. I, kažem, zaista ne mogu da razumem neke zahteve. Važno je opet, važno je da se... Znaš šta onda ovo sad liči? Pazi šta želiš, možda ti dobar deo toga vlast ispuni, pa onda ne znaš šta ćeš posle proći. Sad, da ne poredim sa... Bio je šala, vicom, nekoj sekti koja tako ide na vrata, zvoni ljudima i onda, naravno, svi ih oteraju s vrata i jedan čovjek otvori i oni kažu dobar dan, mi smo ti, on kažu dobar dan, izvolite, uđite i oni ćute, pa kao, šta hoćete? Pa ne znam, nikad nismo do ovde stigli. Tako je i ovo. Otvorena su vam vrata, sedite, ajte, evo, daćemo vam ovo. Ne, ali mi sad hoćemo nešto više ili ako dobijemo i to, ne znamo šta ćemo i evo, pomerit ću, ali ja sam zaista, mislim da nema razloga, kao što reče Marko, samo će građani Beograda da trpe i građani cele Srbije zbog odlaganja izbora, zbog toga što neće moći da se radi, a ko dobija u Srbiji niko. Ne dobijaju ni ti ljudi koji misle da... Pa dobro, ali evo, dosta vremena protiče i konkretno se prvo drži jedne liste zahteva, pa ona nekako bledi, pa se pojavi nešto drugo i tako menja se. Cirkularna je vrlo... Sjetimo se prošle godine. Ultimativni zahtev je bio hoćemo izbore. Hitno, izbori. Što pre. Pa onda hoćemo izbori do kraja godine. Pa onda predsjednik izađe i kaže evo, bit će izbori do kraja godine i onda se pojavi, mislim da je kod vas ovdje da je bilo u studiju nekih predstavnika opozicije, pa ne, kako sad izbori, pa zašto izbori, pa nećemo, pa to je sad neki, šta to Vučića... Ljudi, vi ste tražili izbore, čak ste predali papir kojim tražite izbore. E tako je i ovo sad. Ja zaista ne mogu da razumijem osim neke političke igranke, nekog pokušaja kupovine vremena, ali zbog čega, kažem, da ta kupovina vremena nikom ne odgovara. Ni jednom građaninu Beograda, bez obzira za koga glasa, da li je za vlast, da li je za opoziciju, da li je političan. Nama je potrebno da grad funkcioniše u punom kapacitetu, a onda nek se stranke... Ali, evo, a što juče nije bilo nikoga iz Glasa iz naroda, nije bilo i ni ekološkog ustanka, premijerka, predsjednica parlamenta, da, trebaće vremena da se odviknemo, je rekla da očekuje i njih na sljedećem sastanku. I sad, zašto niko iz Glasa iz naroda nije bio? Oni lepo stoje u Beogradu, od njih je mnogo toga i zavisilo. Nisu, da su, kako neki tvrde, se odgovorno ponašali, sad ne bi ni imali sve ovo. Očigledno da su oni procenili da bolje stoje kad se ne pojavljuju nego kad se pojavljuju. Gdje god se pojave, oni izgube po neki promil glasova. Pretpostavljam da je to bio razlog. Ne znam zašto ovi ustanici nisu, vjerovatno su, imaju neka važnija posla, idu, blokiraju Rio Tinto po Srbiji, ne daju ljudima da održe tribinu, da pričaju o projektu Jadar i šta bi on doneo, kakve ekološke izazove ima. Dakle, oni izbjegavaju stručne rasprave, svode sve na nasilje, na buku. Znate, ovo je ta priča oko izbora, održavanja od strane opozicije. Kao što je Dule malo pre rekao, ti njihovi zahtjevi, ajmo što pre da ponovimo izbore, pa kad im date onda, pa ne, nemojte tada je odmor, idu naši na holiday, pa ne, nemojte leto, ajde da preskočimo leto, pa na jesen, pa imat ćemo na jesen novi zahtjev za odlaganjem, sve da bi došli do te tehničke vlade. Dakle, ovo mi je ponašanje, da bi gledalci shvatili slikovito govoreći, oni bi da plivaju, a da se ne okvase. Znači, oni hoće neki perpetuum mobile da izvedu nešto što je neodrživo, nemoguće, a da se sve to završi rezultatom da se nekako oni nađu na vlasti. Dakle, to je jedino što njih zanima. Ja kažem, veoma, nažalost, s obzirom da znam ko se krije iza tih njihovih zahtjeva, što domaćih tajkuna, što stranih centara moći, ništa dobro ti ljudi ne misle Srbiji, niti našem javnom interesu. Dakle, taj scenarij koji oni imaju u glavi i koji će gurati i dalje, je jako opasan po ovu zemlju. Jako opasan po ovu zemlju, čak moram da upotrebim reč katastrofalan, dakle on bi doveo do katastrofalnih posljedica. Dobro, a šta, do čega nas dovodi, sutra ističe rok, jeli da se raspišu izbori, ako će da budu drugog. I šta ako nema dogovora oko ovog trećeg uslova koji su juče predstavnici ovog dela opozicije tražili i Ana Brnović sutra raspiše, šta se onda dešava? Ana Brnović sutra mora da raspiše izbore. To je zakonska obaveza. Dakle, ne postoji način da se oni ne raspišu sutra. Čak i da je napravljen dogovor dok se ne izglasa lex specialis, vi morate da... Znači, ako Ana Brnović sutra ne bude raspisala izbore, mi ćemo biti u nezakonitom stanju kada je u pitanju grad Beograd. Dakle, oni moraju sutra da se raspišu. Razgovore će se nastave, ima vremena do 2. juna. Međutim, ono čega se ja plašim da i apelujem i ovom prilikom na vlast da ne popuštaju u tom smislu, jer opozicija će tražiti ultimativno ovaj deo opozicije pretiće dakle, bojkotom izbora ako se oni ne odloče za jesen. Na kraju krajeva imali smo tu situaciju 2020. godine kada su bojkotovali, pa su onda jedva dočekali posle 2 godine da se raspišu novi izbori da izađu. Nije im smetao ni cenzus od 3%, čak su kukali kad se pomene da se vrati cenzus na 5%. Dakle, ja ne mislim da je dobra politika popuštanja na ovaj način. Ja jesam uvek za razgovor da se unapredi demokratski proces i demokratija, ali ovo nije unapređenje ni demokratskog procesa ni demokratije. U redu, ako hoćete da bojkotujete izbore, slobodno bojkotujte, možda i vremena se pojavi neka nova opozicijona snaga da popuni taj prostor. Na kraju krajeva, kažem, ne možete na taj način ucenama i ultimatumima koji nisu ni legitimni ni demokratski da se izborite za neku sitnu sopstvenu političku korist koja se odnosi samo na par nekih opozicijonih lidera i njihovih stranaka i ljudi koji su oko njih. Dakle, ja mislim da je zadatak i vlasti i svih društvenih činilaca da štite javni interes, a ne privatni i partikularni. Ako, što nije ako, nego zakonski, Ana Brnabić sutra raspiše. Ovi su rekli da daju rok do sutra. Da li onda vidite da nastavlja se ovaj mehanizam kolegijuma? Je li on pada u vodu ili vidite da ima neku budućnost da se nastavi baš da priča, baš zbog toga što dolazimo opet u tu situaciju koja je, pa ne znam nikako da je nazovem. Svaki kolegijum, mislim da mu otprilike sad da mogu tačnu definiciju da dam, ali da mu ime i znači to da nas nekoliko sedi i da razmenimo mišljenje, da napravimo neki dogovor, razgovor, iznesemo svoje predloge. Je li to dobar mehanizam da se nađu šefovi poslaničkih grupa sa predsjednicom? Uvek treba razgovarati. Rasterećenost od kamera, od pritiska. Naravno, mi znamo prošli put da mnogi nisu htjeli da dođu na te razgovore, upravo da bi samo pred kamerama izneli ono što oni žele, da bi napravili neki performans, da bi se pokazali pred nekim svojim potencijalnim biračima, ali mislim da je malo birača koji žele takvu politiku. U Srbiji to se pokazalo na izborima. Postoji značajan deo birača koji ne podržava aktuelnu vlast. I to su pokazali koliko ih je glasalo, 800-900.000, drugačije. Ali to nisu ljudi koji podržavaju nasilje, buku, haos, to su ljudi koji možda žele neka drugačija rešenja. I morate im se obraćati na jedan pristojan, civilizovan način sa konkretnim idejama, a ne sa tim cirkusom u Skupštini. I da, potreban je razgovor. Da li će doći do bojkota? Pa u ovom nekom periodu višestranačja u Srbiji koje mi pamtimo od 90-ih, bilo je nekoliko puta opozicija bojkotovala izbore. I svaki put se pokajala. Svaki put su izgubili, pa posle kad su izašli na neke izbore... Dobro, to gorko iskustvo iz 2020. im je jako taze. Misle da će ponovo istu grešku da prave. Da li će napraviti istu grešku? Da li će oni svi ostati pri tome da bojkotuju izbore? Da li će neki ipak izaći na izbore? Pa vidjeti tu, što kaže Marko, neku svoju šansu kao neki novi deo opozicije ili neki drugačiji, ili da možda neko uzme više glasova nego što bi uzeo da izlaze svi zajedno. To zaista ne znam, daleko je 2. jun, vidjet ćemo šta će biti do tad. Pa sad kako se gleda, nekome je daleko, nekome je pred vratima. Nezahvalno je prognozirati bilo šta. Ali, kažem, ne možemo da budemo, ne može niko da se ponaša nezakonito u zemlji, ne može niko da u nedogled odlaže neke izbore zato što, znate, ja ne znam, niko nije, od kad ja pamtim političku scenu, niko nije odlagao izbore do trenutka do kada on može da pobedi. Nego se uvijek išlo na izbore u roku ili pre roka ako je neka vanredna situacija, ali da vi držite, zamislite da sad, ne znam, aktualna vlast, da predsjednik Vučić izađe i kaže nećemo imati parlamentarne izbore u roku ili nećemo imati predsjedničke izbore. Ajte da ja ostane kad mi istekne mandat predsjednik još 5 godina. Nisu se stekli uslovi, procenjujem ja da na izborima baš neću moći da osvojim većinu, pa ajde, da se neće oni kandidovati nego neko drugi jer on nema više. Ali kažem, zamislite tu situaciju. Znači ne može, izbori moraju da budu kad im je vreme. Dobro, ako tom praksom koju smo do sad pominjali može i on ponovno onda da se kandiduje. Da kaže sad ću promenim pa ću malo ponovno. Pa to u ovoj situaciji sve može. Imam još jedno pitanje za kraj ovog dela razgovora. Kolegijum i juče, evo što sam rekao na početku razgovora, vidjeli smo funkcioniše. Vi kazaste gluvih telefona, ali bar se sedalo i nije se uralo jedni na druge. Napredak je ovo odnosno na ono što smo do sada imali. Da. I sad, koliko to zavisi od personalnog rešenja? Mislim od toga koliko to zavisi sad od toga ko je na čelu Skupštine. Ne sećam je da je Orlić pokretao kolegijume i da je to bila praksa u prethodnom sazivu. Dobro, imamo sada drugačiju vrstu... Ne, pitam vas to zbog toga što su toliko bile oštre kritike kad je Ana Brnović došla na čelo parlamenta, znamo mi nju iz vlade, znamo kako je radila 7 godina, znamo šta je radila, koga je slušala i onda imate, evo, Ana Brnović je došla na čelo parlamenta i prvi put se nešto desilo konkretno i pristojno, u granicama pristojno. Tako je. Vidite, ta vrsta kritika, znamo mi ko je ona, šta je radila, pa to bi koga god da je SNS predložio, ista bi vrsta kritike bila. Jer sigurno ne bi izvukli neku nepoznatu anonimnu osobu koja nema kapacitet ni lični ni profesionalni da vodi Skupštinu. Ja kažem, ne postoje profesionalne kvalifikacije da budete predsjednik Skupštine kao ni poslanik. Dakle, možete budete i sa osnovnom i sa fakultetom, sve jedno je, ne postoji. Dakle, to je izborno pravo da budete birani i da birate. Dakle, svako može da bude izabran za poslanika i svako može da bude predsjednik Skupštine, bez obzira, ne mora da ima dan radnog staža u Skupštini, može da bude i predsjednik ako većina odluči. Ali, kažem, teoretski vi možete anonimnu potpuno osobu, neku nepoznatu da postavite, ali ona nema tu vrstu političke težine da vodi najviše zakonodavno telo u zemlji. Ana Brnabić ima i političko iskustvo i političku težinu. Dakle, svako ko ima tu vrstu backgrounda političkog bio bi izložen istoj vrsti kritika od strane opozicije. Znamo mi ko si ti, ti si s nama u sukobu. Pa naravno da ste u sukobu jer ste različite političke opcije. Mislim, šta treba? Da budete saglasni, da ste saglasni, verovatno biste bili u istoj stranci. Dakle, ta vrsta kritika je, ajde kažemo, ono što radi svaka opozicija svuda. Dakle, ona mora da prenaglašava kritiku, da traži mane vlasti, da ih prenaglašava, da stavljaju u drugi plan one pozitivne strane, da bi nekako opravdala potrebu da se vlast promeni, da ubedi građane. To je opozicija radila i u ovom slučaju. Međutim, Ana Brnabić je pokazala jednu, ajde kažemo, političku zrelost, otvorenost i spremnost da se spuste tenzije, da se otpočne dijalog, jer nije dobro za nas kao društvo da se povećava onaj jaz, što ste rekli na početku, da je nama do juče bilo nezamislivo da razgovaraju vlast i opozicija. To nije normalno stanje. To vas vuče u neku vrstu društvenih konflikata koji izlaze iz regularnih procedura i koji ne mogu da se razreše na demokratski način, u demokratskom procesu, u izbornim kutijama, već se moraju razrešavati na neki drugi način. Taj drugi način je uvek loš, on uvek vuče na ulicu, vuče ka nasilju i vuče ka destabilizaciji. Dakle, pružena je ruka pomirenja, došli smo za isti sto, kažem, nisu ti razgovori idealni kako bi trebalo da budu, ali to napredak u odnosu na ono što smo imali i vidjet ćemo, ja očekujem kako taj mehanizam bude funkcionisao u buduće, očekujem da će on funkcionisati sve bolje, da će čak i opozicija dolaziti sa nešto smislenim i ozbiljnim predlozima i da će biti spremna na kompromis, jer ja mislim da negdje mora se nađe mera kompromisa u interesu društva. Dobro, na kraju krajeva, zašto i razgovaramo ako nismo spremni svi na kompromis? Kažem, ako smo došli sa isključivim ultimativnim pozicijama, onda nema potrebe da razgovaramo, saopštite to na konferenciji za mediji, sad čekajte odgovor druge strane, to tako se. Kad pričamo o tome koliko je važno personalno rešenje koje je na čelu koje institucije, Miloš Vučević, mandatar, kad očekujemo novu vladu i očekujete li... Ja sam juče rekao ovde i analizirali smo, nekome je demantovo, neko je dao dobre argumente da ne znači to što neko nije bio sve vreme prisutan u medijima, da nije ni radio, ali mi smo valjda nekako došli do toga da ako te non stop ima i ako pričaš o tome ti i radiš. I moja ocena je bila da je ova vlada, ali ograđujem se, nije imala ni pun mandat, da je bila nekako najblađa od svih. I sad, koliko će kabinet u Nemanjinoj na čelu sa Vučevićem biti drugačiji? Pa prvo, vlada je trajala koliko? Godinu dana, malo više. Sad, malo više zato što je u tehničkom mandatu, ali ako oduzmemo taj tehnički mandat, da li je bilo i godinu dana ili možda mjesec dana više od godinu dana? Ne bih se složio da je bila bleda, radila je naravno, radilo je mnogo vlada i ljudi u vladi možda ne, ima i ministara koji bih mogao da nađem zamjerku da su malo radili ili veoma malo, neki su radili mnogo, ali sad da ne govorimo o tim personalnim... Ne, juče sagovornici nisu mogli ni da se sete imena dobrog dela ministara. Ja analiziram svakog ministra, hoćemo, to neka druga tema i pojedinačno. Što se tiče Miloša Vučevića, malo pre sam pričao o tome koliko je važno da ste vi nešto radili u politici, pripremali se i da onda ostvarite rezultate. Vučević je godinama u politici. On je predsjednik, ja mislim, bio gradskog odbora SNS-a od 2011. Kažu da je od mesnog odbora došao, da je sve prošlo. Vi danas imate ove neke mlade političare, ljude koji uđu u politiku i hoće odmah da sednu u Skupštinu, da budu narodni poslanici ili možda čak i odmah i ministri, a da recimo ne znaju ni gde im je opštinski odbor stranke i da li ga ima u njihovom mestu. I a Miloš Vučević je neko ko je prošao sve to. Zašto je dobro? Po meni on rješenje uz sve ovo što je naravno dugo godina gradio karijeru i uspješno gradio u stranci i ostvario tu velike rezultate i mislim da sam baš kod vas svoje vremena pričao da je izabran za predsjednika Srpske napredne stranke, pa posle nekog vremena da se vide i rezultati toga kako radi u stranci. Mimo onog što radi u vojsci, u vladi i u državi. Ali čovjek koji dolazi van Beograda, mislim da je prvi premijer iz Novog Sada, koji je bilo nekih iz Vojvodine. Da, iz Vojvodine je bilo, bio je onaj Radomar Božović i Zelenović, ali mislim da je gospodin Vučević, prvi koji dolazi sad iz Novog Sada, ali neko ko je bio dugo godina i gradonačelnik Novog Sada. Neko ko zna kako diše i kako živi narod i na lokalu, kakvi su problemi lokala, jer država nije samo vlada, nije samo parlament, država je svaka lokalna samouprava, a ima ih u Srbiji. Znači morate znati i odatle sve kreće. Morate znati šta treba narodu na terenu, šta su problemi svakog grada, šta su problemi svake opštine, šta su problemi građana. Opet ima i sa iskustvom iz vojske i sa ovim koje je imao sad u vladi, mislim da će odlično voditi vladu u ovom periodu koji će biti veoma bezbednosno problematičan. I zbog svega ovog o čemu ste i u najavi pričali i Kosova i ovoga što je Republike Srpske, ovoga oko nas i nekih dešavanja na istoku Evrope, ali koji se očigledno šire celom Evropom. Znači, bit će ovo, ako potraje vlada 4 godine, nadam se da hoće, bit će veoma teške 4 godine. Ne samo na unutrašnjem planu. I onda kako treba da izgleda? Mnogo... To mora da ostane vlada kontinuiteta. I za ovom vladom koja je bila prethodne godine i prethodnih 10 godina. Kad je Srpska napredna stranka preuzela vlast u Srbiji, po ocenama mnogih, ovo je sada najteže vreme. Potpuno su se promenile okolnosti u svetu, geopolitički ništa nije isto. I kako onda treba da nam izgleda taj kabinet? Je li trebaju da budu prekaljeni vukovi, političari, ili trebaju da budu eksperti, ili treba da bude mešavina jednog i drugog? Šta je, ima li recepta za ovo vreme, kakva kombinacija treba da bude kabineta u Nemanjinoj 11? Tako je. Vidite, izbor mandatara je sledio princip, ajde kažemo, političkog iskustva, odgovornosti i rezultata, što svakako u ličnosti gospodina Vučevića se sve, da kažemo, stekli su se ti uslovi. Mislim da isti principi treba da budu i pri izboru ministara. Jer dobro ste rekli, izazovi sa kojima će ova vlada da se suoči mnogo su ozbiljni, teži i, ajde kažemo, značajni po našu budućnost od onih sa kojima se suočavala vlada iz 22. godine, o čijem smo radu malo prepričali. Dakle, u tom kabinetu svakako je bilo ljudi koji su postigli, ne pričam koliko je javnost njih pratila ili ne, koliko su bili u medijima, pričamo o rezultatima rada. Dakle, to je sve, može da se izmeri, ljudi koji odlučuju o tome ko će biti ministri na to, pre svega gledaju, a ne na njihov marketing. Koliko god je marketing važan, mnogo je važnije koje su rezultate imali. Dakle, bilo je ljudi koji su, ajde kažemo, položili ispit i mogu da dobiju prelaznu ocenu, ima i onih koji ne mogu da dobiju prelaznu ocenu. Ja se nadam da će kriterijum pri izboru, dakle, biti kao što je bio i pri izboru mandatara, da će se voditi računa o njihovoj, dakle, iskustvu, odgovornosti i o rezultatima. Vi ste rekli da li je dobro da bude politički jaka vlada ili ekspertska. Uvijek je to miks. uvijek to miks. Imate neka ministarstva koje zahtevaju viši nivo, da kažemo da budu eksperti, neki ljudi koji su tehnokrate, koji nisu političke ličnosti, ali dobro poznaju te oblasti. To su, šta ja znam, poput poljoprivrede, energetike, to su neke ekologije. Dakle, to je važno da budu stručni ljudi. Jako zanimljivo što ste rekli. To zavisi i od resora. Recimo, nekako nam je uvek logično i najbolje se osjećamo kad nam je na čelu zdravstva lekar, kad nam je na čelu obrazovanja neko ko je nosio dnevnik. Jeste, ali vidite, morate voditi računa da ne mogu aktivno vojna lica budu ministri odbrane. Dakle, to je napušten. Znači, neko ko bi bio najstručniji za vojna pitanja ne može da bude ministar zbog nekih zakonskih ograničenja. Ali ono što je važno i što građani treba da znaju, rekao sam, dakle, neki resori zahtevaju određeni nivo stručnosti prvog čoveka. Znači, neko ko vodi energetiku ili ekologiju mora da poznaje tu oblast. Ali ne mora da bude energetičar ili nužno ili ekolog. Ili, kao što ste naveli, odlično, Ministarstvo zdravlja. Znači, treba da poznaje bazično kako funkcioniše. Pre svega, ne mora da bude doktora zna kako se operiše srce ili se leče ova ili ona bolest. Mora da poznaje kako funkcioniše sistem. Jer na mestu ministar zdravlja nije doktor. On je menadžer čitavog sistema. Jako je važno da on može da vodi taj sistem i da, dakle, neće zahtevati od njega da leči građane, već da vodi zdravstveni sistem, da ume da nabavi lekove, da plati na vreme, da nađe deficitarne, da proširi listu onih lekova koje pokriva Republički zavod. Dakle, da se zna se šta je posao ministra i da ubedi uvek ministra financija. Ne da nam se dogodi da ministarka u tehničkom mandatu kaže ja ne mogu 6 meseci da dobijem ministra financija na telefon. Ako ne možete na telefon, pa čekaj ispred kabineta, ti moraš da dođeš do njega da obezbediš lekove. Pri tome prebacila je deo svoje odgovornosti na ministra koji zaista ispašće da je sad ministar financija nije hteo da novac za lekove građana. Znate, to je udarac ispod pojasa da bi se opravdala, da bi se lično skinula odgovornost sa sebe, ali nije to, ajde, na stranu što nije korektno, ali te stvari su nedopustive u jednoj vladi. Dakle, ne možete, zato što vi niste u stanju nekoga dobijete na telefon, da trpe građani da nemaju lekove. To je nedopustivo. Znači, to ne smeju takve stvari da se dozvole. Znači, kažem, bit će vlada miks tehničkih stručnjaka i politički jakih ličnosti, ali na prvom mestu odgovornost i njihova spremnost da izađu na kraj sa izazovima koji su veći nego što su bili ranije. Ovo što je rekao Marko, sam mislim da je važno je, naravno, i Miloš Vučević svakako jeste čovjek od autoriteta i neko ko će moći kao kapiten da vodi taj tim, ali je to veoma bitno da bude tim. Da nema nesuglasica, da nema, mogu dva ministra privatno i da ne razgovaraju, da imaju ne znam kakvu svađu, ali ono što se tiče vlade, ono što se tiče resora koji oni vode, ono što se tiče države, tu moraju da sarađuju i ako ne mogu oni naravno između sebe da nešto reše, tu je premijer koji će da podvuče crtu i da reši problem. A trebaju li takve stvari da izlaze u javnost? Takve razmirice i to? Ne možete vi, svi smo ovdje dugo u medijima i ne možete vi sprečiti da se neke stvari pojavljuju u javnosti, da bile one tačne ili ne bile. Ovo što Marko kaže, mislim da je zaista ministarka možda to trebalo, ne možda nego trebalo je da razreši na neki drugi način, a ne u studiju televizijskom. Na stranu to, u redu čak i da se ne čuju telefonom, viđaju se najmanje jednom nedeljom na sednicama vlade. Najmanje jednom nedeljom. I postoje tehnička lica iz oba ministarstva koja komuniciraju. Nekad sednice vlade budu i 2 puta ili 3, ali uglavnom su jednom nedeljno. Tako da nije tačno da se neko ne viđa 6 meseci, jer onda bi bilo da neko od njih dvoje ne dolazi na sednice vlade. Ja koliko znam i sa snimaka i vaše ove agencije Tanjug, ono što vidim da su svi na vladi, tako da ne prisutujem sednicama, ali pred kamerama vidim da su svi tu. Ali to je, kažem, nešto što je, to je već prošlost, ta vlada koliko traje još 2 nedelje od prilike i imat ćemo novu vladu. Pa, mislite, hoćemo dobiti to? Ja mislim negdje oko 2. april danas. Mjesec dana je rok zakonski, a ono će pre rok. Negde posle 20. aprila. Svakako pre praznika, dobro. Možda bi još jedne izbore hoću da iskomentarišemo u ovom vremenu koje nam je ostalo. Turska, je li ovo zaista krah Erdogana, kako pišu njihovi mediji? Od 2002. je ta stranka na vlasti i to je koliko, 22 godine. Jeste, ali ovo nije prvi put. Recimo, vidjeli smo ovo slavlje koje sad svi deli na mrežama i na televiziji, slavlje u Istanbulu, koji je i na prethodnim izborima dobila opozicija. Ali ovo je drugačije uz Nadu Topčagić. To je sad hit na stranu Nada Topčagić i pesma Jutro, je li tako? Znači, Erdoganu nije prvi put da izgubi glavni grad, odnosno lokalnu vlast. Mislim da je na prošlim izborima izgubio isto Ankaru, ali neke druge gradove koje je sad izgubio je na prethodnim izborima imao. Što se opet pokazalo i na parlamentarnim i na predsjedničkim. Kurska stranka je vratila vlast u Djerbakir ili gde... Tako da, kažem, ne znači ovo što je on izgubio lokalne izbore, da će on da izgubi, on lično vlast, da će da izgubi, ali dobro i zanimljiva je njegova reakcija koji kaže da je ovo sad prekretnica, da će malo unutar stranke svoje da vide da gde su problemi, šta je bilo, kako da ih reše i da pred neke naredne izbore koje slede, naravno, oni su koliko već 22 godine na vlasti, možda je vreme i za neku laganu promenu vlasti u Turskoj, ali... Mi odavde možemo to da gledamo samo posmatrače, ne treba da utičemo na koji način. Koliko je to simptomatično? Erdogan je za ovo vreme dok je na vlasti uspeo je Tursku da pozicionira na nivo mnogo više od regionalne sile, ali ne stoji sad poslednje vreme dobro kod kuće. I ovim delom su ovi rezultati izbora to i pokazali. 70% je inflacija. Ljudima je najvažnije kod kuće kad zavirite u novčanik, odete u prodavnicu koliko možete da se ispružite, je li tako? Džaba njima što on može da zaustavi Švedsku, Finsku, da ne uđe u NATO ili ne znam sve ove geopolitičke stvari o kojima mi pričamo, koje su važne. Vi demonstrirate da ste prerasli nivo regionalne sile ako ljudi kod kuće nemaju šta da jedu. Erdogan je dole dobro rekao, dakle, ovo nije prvi put da Erdogan gubi. Nije ni ovo prva inflacija, mislim da je ovo treća inflacija od 2012. koju Turska ima. Ali ja se, podsjetite, je li bila 70%, je li bila na ovolikom nivou? Pa bila je, čini mi se, 14. da je bila jako visoka, čini mi se nekih 60%, da je baš neki turski investitori koji su dolazili u Beograd s kojima sam ja razgovarao, najviše čime su se oduševili ovdje informacijom da je nama ista vrednost evra u odnosu na dinar od 12. godine da je stabilno. Rekli su, to je idealno, nama ceo profit pojede za godinu dana, nam pojede inflacija u Turskoj. Znači, bilo je takvih situacija, ali ono sada što je specifično, ovo je prvi put da je Erdoganova stranka, ako brojimo sve glasove na nacionalnom nivou, da je dobila manje od svog glavnog konkurenta. Ovo je prvi put. S druge strane, Erdogan je već, ajde kažemo, vremenšan političar koji je u nekim ozbiljnim godinama, koji ne može da kaže sad da možda planira i sljedeći mandat ili nešto drugo. A opet on je, to je stranka, ajde kažemo, koja počiva na autoritetu jednog čoveka. Ne postoji zamena za Erdogana kada on se bude povukao. Zato ja mislim da je njegova stranka generalno bliža kraju nego nekom, da kažemo, novom početku ili nekom, da kažemo, rebrendiranju, novom oživljavanju. To je prirodni proces u politici, ništa nije večito, oni su jako dugo na vlasti s obzirom da je Turska demokratska država, gde su izbori potpuno regularni i nema tamo izbornih ni manipulacija, dakle imaju pristup medijima i jedni i drugi, niko ne spori regularnost. Kada je Erdogan pobedio na predsjedničkim izborima prošle godine, niko nije sporio regularnost te pobede, niko nije tvrdio da su izbori ukradeni, da je nešto manipulisano. Dakle, on je zaista pobedio i njegov protivnik mu je priznao, čestitao pobedu. Dakle, kažem... Kao što i Erdogan sam. Teško, tako je, teško je u tim uslovima ostati na vlasti 22 godine. To je zaista velika politička veština i umeće njegovo i njegov, da kažemo, lični politički autoritet koji je on uspeo da izgradi. On je ostavio nesumnjivo velike rezultate za Tursku koji će biti zabeleženi u istoriji, ali kažem gledano s obzirom na vek trajanja njegove stranke, na vezanost njegove stranke za njegovu ličnost, na njegove godine i na taj opšti pad popularnosti na nacionalnom nivou. Prvi put su dakle imali, bez obzira što je mnogo veći broj izgubljenih gradova, ali kažem na nacionalnom nivou su dobili manje glasova prvi put od svog glavnog konkurenta. To govori da ta stranka polako ide, klizi ka opoziciji. Ono što je dobro za Erdogana, do 28. on neće imati nikakve izbore. Ja mislim, ni predsjedničke, ni parlamentarne, dakle ima, zadržat će vlast na nacionalnom nivou. Još 4 godine, vidjet ćemo kako će to da se događa dalje, ali svakako Turska će ući u neki period tranzicije i u promenu ravnoteže snaga. Moje posljednje pitanje isto je za obojicu i sad kada pričamo o ovome, mi znamo koliko je Turska bila prisutna i na koji način je bila prisutna njena politika ovdje kod nas. I sad imamo, ako se ne varam, čovjek se zove İmamoğlu, ovaj gradonačelnik iz Istanbula, i svi kažu da je on sljedeći izazivač na izborima predsjednički najozbiljniji Erdoganu. Kakvu on politiku vodi? Ako on dođe na čelo države, šta to znači za ove naše prostore? Mi smo s Turcima imali dobre odnose, ali su specifični. Tako je. Neće značiti nikakvu promenu u odnosu na Srbiju i na pristup Turske prema Balkanu. Dakle, oni se najmanje razlikuju u spoljno-političkim ciljevima, jer dobro ste rekli malo pre. Turska je prerasla nivo čisto, ajde, da kažemo, regionalne sile. Ona je postala neka vrsta globalnog igrača i kada uđete u taj mod, taj kolosek, vi ste na nekoj vrsti autopilota. Dakle, koliko god da se menja vlast, kao Sjedinjene Američke Države, da li će pobediti Trump ili Biden, neće se menjati mnogo spoljna politika. Dakle, to su države koje imaju stabilnu spoljnu politiku, ne menja se promenom režima, promenom, dakle, prvog čoveka zemlje, tako da, iako bude došlo do promjena u Turskoj 28. odnos prema Balkanu će ostati isti, jer, kažem, on sada nadilazi unutrašnje političke prilike u Turskoj i on je svakako sveobuhvatan, dalekosežan i ta politika je trasirana na naredne decenije, a ne na jedan mandat ili dva mandata. U tom smislu ne očekujem promjene. Složio bih se s Markom da neće biti nekih promjena. Ono što je zanimljivo za Istanbul i za tu opoziciju iz Istanbula je da u Istanbulu postoji veliki broj, ja mislim možda čak i oko 10% stanovnika kojima je maternji jezik srpski. Ljudi s ovih naših prostora, uglavnom iz Srbije i Crne Gore, severa Kosova, koji su prethodnih 100 godina se selili u nekoliko navrata za Tursku i naseljavali su baš taj deo oko Istanbula i Istanbul. I skoro sam razgovarao sa jednim našim ovdje lokalnim gradonačelnikom, ali sada ne pominjem ime čoveku, pošto nije javno, on je bio u poseti Istanbulu poslovno i da se tamo sreo sa tom dijasporom i kao sve je bilo super, do trenutka kad su krenuli da pričaju o politici. I sad ovaj kao dolazi iz Srbije, oni su ga dočekali raširenih ruku, sve i on onako u neformalnom razgovoru pohvali Erdogana. U tom trenutku su ga sve mrko pogledali i skočili i onda kaže da cela ta naša dijaspora dole je apsolutno listom protiv Erdogana i da podržava opoziciju. Tako da, eto, ako ništa, ako dođe 2028. do neke promjene vlasti, može će to biti neki naš čovjek, pod navodnicima naš, ali neko kome je Srbija ili ovaj... Neko s kim ćemo moći na srpskom jeziku da pričamo, da razgovaramo. E, to bi bilo lepo vidjeti. I možda zato i ovaj fenomen jutroje, pesme i svega. Da, i SFRJ zastava. Pa ako mogu ja samo da dodam kratko... Bio sam nedavno u Istanbulu i zaista tamo kad sedite u kafićima, kod Kapali Čarši, zaista često vam ljudi, konobar, radnik u butiku počne priča s vama na srpskom. I vi ga pitate, jeste vi iz Srbije? Kaže, jesam, ali iz 1912. smo došli ovdje. To je četvrta generacija, ali su zadržali maternji jezik i sasvim ga korektno govore, tako da možete zaista, neobičan fenomen, ali ima dosta takvih ljudi tamo. Da, dobro, pa velike su šanse da nam neko iz Turske sljedeći put neki državnik priča i na srpskom. Hvala vam na ovoj analizi, hvala na ovom razgovoru. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.